svim ljudima koji kreću s ovim sportom, imaju moju maksimalnu podršku, sve, na primjer, svako ako ga nešto zanima, neka me slobodno pita na Instagramu, na Facebooku, prosite ako kasnije odgovaram, jer nekad stvarno me zatrpa taj inbox, pa onda odgovaram kako stignem, ali naravno, svakome ću pomoći koliko mogu, sa savjetom, sa bilo čime što mogu, tako da a što se tiče moje poruke, moj moto je znači da ne postoji ni jedna prečica do vrha, znači ne postoji nikakav lagani put do vrha, to ne postoji, znači to su sve varke. Znači kad se učini da možeš neđe lakšim putem nešto postići, znači to je sigurno neka klopka ili nešto, znači po meni u ovom sportu samo rad, red, disciplina, veliko odricanje i trud, to će sigurno urodi plodom, a ovo ostalo nikad ne znaš gdje te vodi taj lagani put. Imao sam i ja nekih gdje mi se činilo da će lagano nešto se dogoditi, da ću lagano uspjeti, pa nisam uspio, pa sam se opekao i tako te neke stvari. Tako da, zadnje vrijeme što sam se uvjerio je jedino ti sam kao borac, kao naš osoba možeš odlučiti, gdje si spreman uložiti sav svoj maksimalan trud i volju i želju u to ili nisi. Ali po meni, ako ne radiš nešto 100%, ne možeš ni uspjeti, tako da. Rekreativno ok, ali za pravog profesionalca, pravog borca trebaš biti spreman uložiti puno, puno više. I nije lako, ali to što nije lako, to te ne smije obeshrabriti, znači to ti mora biti još veća motivacija. To ja tako gledam i nadam se da će takav način pomoći drugim. I za kraj, možemo vidjeti taj sjajni pojas? Sjajni pojas moj je, ovdje je Robov, ovo je Codića. Ovo je tu od Damira Belje, boksača naši iz Mostara. Boksački pojas, ovo je Codićev pojas iz FFC-a. Ovo je Codićev pojas iz Superiora. I ovdje isto još jedan pojas njegov i ovdje moj pojas, kaj se. Lijepo, lijepo, prekrasno. A ovi ostali pojasevi, to su pojasevi od ostalih kolega koji su Hatev, teškaš iz UFD-a, koji još ima Abus Magomedov, ima tu David Zevade, ima neke pojaseve tu. Ovo su sve tu naši tjenec, neki uspjesi. Ali nadam se da će Tomi, brat od Ivana, koji je isto ovdje jedan od glavnih ljudi, morat proširiti malo ove vitrine i ovo ćemo donijeti još pojas. Super.